Gotovo 2 godine nakon predstavljanja na Detroitskom salonu automobila, prvi potpuno novi cestovni Ford GT sišao je s proizvodne linije novog pogona u Marhamu u Kanadi. Novi Ford GT najnapredniji je, ali i najekskluzivniji Ford ikada. Namijenjen entuzijastima, ovaj super automobil postiže čak 347 km/h, a pokreće ga 3,5 litreni V6 twin turbo motor u dosad najsnažnijem izdanju. Potpuno novi GT na najbolji način pokazuje snagu Forda u području inovacija. To je naročito vidljivo u upotrebi laganih materijala, aerodinamičkim svojstvima i visoko učinkovitoj tehnologiji EcoBoost motora. Iako su u Fordu zaprimili već više od 6500 zahtjeva, proizvodnja GT-a je ograničena na 250 primjeraka godišnje, i to na globalnoj razini.